I ta samo da je zamisao bila da to bude jednogodišnji porez, mislite li da ima potrebe da se to i duže produži? Mislimo prije svega da treba promijeniti model koji bi obuhvatio daleko veći broj pravnih osoba od ovoga i onda nema zapreke da jedan takav porez na ekstra profit postane stalni, koji će osigurati državi sredstva za provođenje brojnih socijalnih i drugih programa koji su u Hrvatskoj potrebni. U krajnjoj liniji evo imamo nekakvu priču gdje se pušta na kapaljku informacije o tome što ćemo i kako napraviti po pitanju poreza koji dolaze iz plaća. S obzirom da jasan odgovor još uvijek nemamo, možda vlada da shvati da je i ovaj način poreza na ekstra profit jedan koji bi mogao pomoći da se rasterete plaće hrvatskih građanka i građana. Dakle, mi smo već dali prijedlog kada se o ovom zakonu raspravljalo prošle godine, dakle, snižavanje stope, povećanje obuhvata onih koji bi ušli u sustav poreza na ekstra profit.